Kako živjeti dugo i zdravije 7 znanstveno dokazanih savjeta. Hej ekipa! Dobrodošli natrag na kanal. Danas istražujemo jedno od najvažnijih životnih pitanja, kako možemo živjeti dugo i zdravo. Dobra vijest. Znanost ima odgovore. Zato ostanite sa mnom jer ću vam otkriti 7 jednostavnih, znanstveno dokazanih savjeta koji vam mogu pomoći da živite duže, osjećate se bolje i uživate u životu punim plućima. Krenimo. Jedite za dugovječnost. Sigurno ste već čuli onu izreku, ono si što jedeš. I to je istina. Istraživanja pokazuju da prehrana bogata cjelovitim namirnicama, posebno mediteranska prehrana i prehrana u takozvani plavim zonama, može dodati godine vašem životu. Jedite puno voća, povrća, cjelovitih žitarica i zdravih masti. Smanjite unos prerađene hrane, šećera i nezdravih masti. Hrana je gorivo za dugi i zdrav život, birajte pametno. Krećite se svaki dan. Ne morate trčati maratone, ali svakodnevna aktivnost je ključ dugovječnosti. Redovito kretanje smanjuje rizik od srčanih bolesti, dijabetesa, pa čak i demencije. Tajna je u tome da pronađete aktivnost u kojoj uživate, bilo da je to šetnja, plivanje, joga ili plesanje u kuhinji, sve se računa. Ciljajte na barem 30 minuta kretanja dnevno. Vaše tijelo će vam biti zahvalno. Kvalitetan san je neophodan. Dobar san nije luksuz, on je nužnost. Nedostatak sna povezan je s bolestima srca, pretilošću i kraćim životnim vijekom. Jednostavni trikovi za bolji san. Održavajte dosljedan raspored spavanja. Izbjegavajte ekrane prije spavanja. Držite sobu mračnom i hladnom. Ciljajte na 7 u 9 sati kvalitetnog sna svake noći i osjetit ćete ogromnu razliku u energiji i zdravlju. Učinkovito upravljajte stresom. Kronični stres je tihi ubojica, povećava rizik od srčanih bolesti i slabi imunitet. Ali dobra vijest je da možete naučiti kako ga kontrolirati. Pokušajte s meditacijom, dubokim disanjem, pisanjem dnevnika ili boravkom u prirodi. Samo 5 minuta dnevno može napraviti veliku razliku. Održavajte snažne društvene veze. Jeste li znali da snažne društvene veze mogu produžiti vaš život? Istraživanja pokazuju da usamljenost može biti jednako štetna kao pušenje 15 cigareta dnevno. Zato njegujte odnose, nazovite prijatelja, provedite vrijeme s obitelji i okružite se pozitivnim ljudima. Izbjegavajte štetne navike. Ako želite živjeti dulje, vrijeme je da se oprostite od nezdravih navika poput pušenja, prekomjernog konzumiranja alkohola i loše prehrane. Male promjene čine veliku razliku. Zamijenite gazirana pića vodom, smanjite unos alkohola i recite zauvijek zbogom cigaretama. Nikada ne prestanite učiti, istraživati. Kontinuirano učenje održava mozak oštrim i smanjuje rizik od demencije. Čitajte knjige, učite nove vještine i svakodnevno izazivajte svoj um. Znatiželja vas drži mladima, zato nikada ne prestanite istraživati svijet. Zaključak je poziv na akciju. Evo ga, 7 jednostavnih, ali moćnih navika koje vam mogu pomoći da živite dugo i zdravo. Koji od ovih savjeta ćete prvi primijeniti u svom životu? Javite mi u komentarima. Ne zaboravite lajkati video, pretplatiti se na kanal i uključiti notifikacije kako biste pratili još korisnog sadržaja o zdravlju i dobrobiti. Hvala što ste gledali, vidimo se u sljedećem videu. Ostanite zdravi i sretni.